Samostalna izložba suvremene dubrovačke umjetnice koja je izlagala u brojnim svjetskim galerijama uključuje radove koji na neuobičajen način poimaju primorske dijelove. Razmišljala sam o Mediteranu, obali u nekom suvremenom društvenom kontekstu kao povijesno važnog mjesta baroknog, renesansnog, romantiziranog pejzaža, mjesta na kojeg se dolazilo, s kojeg se odlazilo, dijaspore. Izložba uključuje i neke od slika koje je umjetnica radila prije 10 godina. To su dvije serije Izaberi svoje vrijeme i Na prvi pogled, koje sad postavljam u neki drugi kontekst, postavljam ih na splav, u najveću prostoriju umjetničke galerije koja je okrenuta prema moru. Gverović je svoje ideje prenijela javnosti putem različitih medija poput instalacija, audio i video radova, grafike i kratkih priča. Mislim da je bitno reći da Tina, dakle, nije umjetnica koja je onako ništa je napravila i sad je zanima ta što bolja prezentacija. Nju uvijek zanima neko otkrivanje, znači ona zaista reagira na prostor. Užasno je bitna ta poveznica radova i prostora. Svi zainteresirani izložbu mogu pogledati do 7. veljače.